Dom porodice Cvijanović u Dvorovima kod Bijeljine novogodišnji praznici donijeli su posebnu radost. U 1:52 iza ponoći dobili su prinovu. Na svijet je stigla djevojčica Lana Cvijanović, inače treća kćerka u njihovom domu. Mi smo presrećni što smo dobili treću djevojku koja se zove Lana Cvijanović. Ja sam postala majka po treći put. Prvu ćerku sam rodila na osnovnim studijama sa 22 godine, drugu ćerku sam rodila na master studijama sa 28 godina i treću ćerku na doktorskim studijama sam rodila sa 32 godine. I ja sam presrećna majka. Tradicionalno prvorođenu bebu u novoj godini posjetio je gradonačelnik Bijeljine. Mićo Mićić darovao je danas sa 1000 konvertibilnih maraka djevojčicu Lanu. Poobišli smo porodicu novorođene i prvorođene bebe u 2019. godini i na našu sreću došli smo ovdje jednu finu sretnu porodicu. Srećan sam i zadovoljan kad vidim mlade, fine ljude, a zadovoljni su i dobili su treće dijete. Sve je to nešto što je lijepo, oni su ovdje još plus toga i u izgradnji, prave novi objekat, ali zahvaljujući svojom snalažljivosti, snagom, ova djevojka, mlada majka, sretna majka je i bila naš stipendista, profesorica je na fakultetu, muž je također radi, tako da ovo je zaista bio jedan lijep primjer i zadovoljstvo mi je što upravo su oni dobili prvu bebu i dobili od nas jedan skroman poklon od gradske uprave. Tokom prošle godine u Bijeljinskom porodilištu rođene su 922 bebe. Prema podacima matične službe u Bijeljini je za 10 mjeseci rođeno 499 dječaka i 445 djevojčica.